evo 30 godina tako reći, skoro. Još uvijek tražimo sakrivene grobnice. Vratimo u 92. i 95. jer sa njima mogu suosjećati samo osobe koje su to preživjele i doživjele. Pa nažalost sve naše godine su prošle, put koji mi gazimo sve ove godine je baš u cilju da se nikada i nikom ne desi.